narcis ne želi popustiti. Narcis popuštanje vidi kao poraz i narcis nekako ne dopušta sebi ne braniti svoje načine. Tako da narcis će prije odustati od bitke, promijeniti temu i napraviti neki spin, optužiti vas za nešto drugo kako bi prebacio pozornost opet na vas i tu opet padamo u onaj vrtlog dokazivanja i objašnjavanja i opet je narcis pobjedio. Vidite kako je to zapravo jedna nemoguća bitka, jedna uistinu nemoguća bitka. Ma koliko mi imamo činjenice i imamo argumente, narcis će sve to izokrenuti i nekako će okrenuti narativ, a da bi samo zato da bi sebe stavio u vodstvo. I u tom smislu svaka rasprava sa narcisima u pravilu je osuđena na neuspjeh i svaka rasprava sa narcisima zapravo uopće nije konstruktivna. Zašto? Zato što narcisu nije cilj doći do rješenja. Narcisu je cilj pobijediti pod svaku cijenu jako često.